Poljoprivrednici, državne i lokalne institucije, struka i kupci, svi će se na jednom mjestu okupiti na 20. poljoprivredno-poduzetničkim idejama koji se po 15. puta održavaju u Novoj Gradiški, sve s ciljem jačanja poljoprivrede. U jednom promicanju razvoja koji počima sa uvijek kvalitetnom poduzetničkom idejom koju naravno mora osmisliti poljoprivrednik, obrtnik, gospodarstvenik, a onda uz suport svega ovoga što su prateći sadržaj manifestacije zapravo dolazimo do toga proizvoda koga ćemo promovirati na štandovima naših izlagača. Dakle, mi smo to oslovili put od ideje, od poduzetničke ideje ili put od polja do nastupa na tržištu. Svih ovih godina manifestacija je imala potporu Ministarstva poljoprivrede, tako i ove jubilarne. Očekujemo osobno dolazak ministra Tolušića na takav isti način kao što je to napravio i gospodin Zlatko Dominiković kada je prvi puta kročio na tlo Brodsko-posavske županije, a u poslu potpore našim poljoprivredno-poduzetničkim idejama. Biće ovo prilika i posjetiti se na to kako je ideja ovoj manifestaciji zaživjela. Gospođa Marica Markusi, koja je u to vrijeme bila voditeljica savjetodavne službe Brodsko-posavske županije, i gospodin Vlado Plavac, koji je bio zamjenik župana za gospodarstvo toga vremena, dakle to je bio onaj mandat 97. do 2001. godine. Dakle, tiče se ljudi, evo, skupa sa tim jednim evo promo filmom koji govori o toj genezi ili kronologiji događanja u 20 godina službeno na početku, dakle po onome službenom otvorenju, obratiti, zahvaliti i evo prilika je to zapravo još jednom pomalo razmijeniti ta nekakva iskustva. Manifestacija se kao i svake godine sastoji od dva dijela, edukacijskog i sajamskog. Posjetitelji će tako moći doznati aktualnosti u provedbi mjera ruralnog razvoja. Od Ministarstva poljoprivrede očekujemo da nas na početku ove nove kalendarske radne godine, dakle godine velikih očekivanja ili kako to političari kažu uvriježeno godine reformi, da nam ukažu na te nekakve, rekao bih, najveće aktualnosti koje ove godine očekujemo u provedbi programa ruralnog razvoja. To je dokument koji je Republici Hrvatskoj u segmentu poljoprivrede namijenio velikih 372 milijuna eura. Na sajamskom dijelu svoje proizvode izložit će 50 izlagača. Uloga LAG-a ove godine, znači u organizacijskom odboru, je bio da animira što više izlagača, znači da okupimo izlagače iz više županija, znači da se to ne odnosi samo na naše, iz Brodsko-posavske, znači tu su nam se uključili izlagači iz Požeško-slavonske županije, Sisačko-moslavačke, imamo nešto izlagača iz Osječko-baranjske županije. Uz Brodsko-posavsku županiju organizatori su i LAG Zapadna Slavonija, grad Nova Gradiška, te županijska i novogradiška turistička zajednica. Uloga turističke zajednice je upravo da promiče proizvod i ona će u ovom slučaju biti kao reprezent svih gospodarskih aktivnosti koji na bilo koji način imaju ili korespondiraju sa turizmom, bilo to kroz prodaju ili plasman proizvoda ili usluga. Uključili smo se na način da smo u suradnji sa Hrvatskom udrugom za ruralni razvoj organizirali jedan seminar, edukativni dio 45 minuta u prvom dijelu, a u drugom dijelu će se prezentirati primjeri dobre prakse. To je jedna od značajnijih i većih manifestacija, posebno je važna za naše poljoprivrednike i poduzetnike, ali isto tako i za ovaj dio turizma, dakle za promociju i grada i turističke ponude. Ove poljoprivredne poduzetničke ideje smo nekako i tematski odredili, pa na temu vina, obzirom da je Vinkovo, uključile su se naše udruge voćara i vinogradara, pa evo i o tome će biti panel rasprava. U organizaciju je uključeno i Novogradiško udruženje obrtnika, čiji će članovi također izložiti svoje proizvode. Za promoviranje obrta koji su vezani uz poljoprivredu, vezani uz uslugu koja je vezana uz poljoprivredu, djelujemo kroz te naše cehove koji obuhvaćaju taj cjelokupan dio razvojnog sektora gdje pokušavamo poticati same poljoprivrednike, OPG-ove koji djeluju u obrtu, da sudjeluju na takvim manifestacijama gdje bi prezentirali te svoje proizvode. Prvoga dana bit će organizirana i predavanja vezana uz novosti u šumarstvu, a drugoga dana u pčelarstvu.